A i danas je naravno na redu Showbiz Čakova s nama, odnosno sa mnom, Enio De La Via, PR stručnjak i nekadašnji urednik brojnih medija. Danas ćemo se pozabaviti eurom i ženama nogometaša ili, kako se to u svijetu kaže, vaksicama. Enio, dobro jutro. Dobro jutro. Kako si? Pa ne baš naspavano, ali evo, daću se od sebe da budem što pričljiviji. Jesi slavio jučer, priznaj. Mislim da smo svi malo slavili, trebalo nam je ovako za početak. Jel da? Jedan dobar poticaj da se opustimo. I to, i mislim nakon godine i pol ničega, da je ovo stvarno ljudima jako dobro došlo. Jedan dobar početak, povratak nekakvom starom, normalnom i dobrim uspjesima hrvatske nogometne vrste. Baš tako. Otkud zapravo taj inozemni pojam vaksice ili ti ga ponaški žene nogometaša? Da, vaksice ili engleski vaks akronim je za naziv Wives and Girlfriends. Naravno da su to prvi put napisali još 2002. britanski tabloidi i stvorili taj famozni naziv koji se etiketira za sve očito supruge i djevojke istaknutih nogometaša. Prvenstveno je to bilo za njihovu nogometnu nacionalnu vrstu. Poslije se to čak širilo na druge sportove. Ekspanziju u cijelom svijetu je zapravo doživjelo 2006. tijekom svjetskog prvenstva u Njemačkoj, gdje su Victoria Beckham i Cheryl Cole tada sa tribina pratile svoje životne partnere. Mm-hmm. Koji su najistaknutije žene nogometaša naših vatrenih? Naših vatrenih u ovoj generaciji koju sada gledamo na euru, tu je svakako Ivana Vida, bivša kraljica Hrvatske i supruga Domagoja Vide. Tu je svakako Vanja Modrić, uvijek je u prvom planu kao supruga jedinstvenog Luke Modrića. Tu možemo još spomenuti dvije trudnice zbog koje su samo po svojoj trudnoći već u nekakvom fokusu. To je Adrijana Đurđević, supruga Duje Čalete Cara, i Ema, supruga Andreja Kramarića. Mm-hmm. Neki od njih imaju svoje karijere, dok drugima je zapravo karijera više briga za supruga. Koje su najviše nekako od supruga u svom privatnom biznisu? Zapravo kao da trend se mijenja, bar što se tiče hrvatske nogometne vrste. Prije se uvijek povezivalo nogometaše sa ljepoticama koje su bez, ajmo reći, svoje karijere, osim što su možda manekenke ili vlasnice nekakvih lenti s izbora za Miss. Mi danas doista imamo mnogo, recimo ova supruga Andreja Kramarića je doktorica veterine, imamo nekoliko pravnica, imamo nekoliko ekonomistica. Dakle, ajmo reći da se trendovi među njima također mijenjaju. Mm-hmm. Tu je Izabela Andrijanić, supruga Mateja Kovačića, koja ima uspješan brend, ali isto nešto nije baš od javljanja, nije nešto ne istupa pred medijima. Ona, mislim da društvene mreže najviše koristi za svoju promociju i promociju svojih poslova, odnosno brendova koje je stvorila. Mislim da je 2 ili 3 puta izašla u javnost, odnosno dala nekakve intervjue, i to je bilo u sklopu promidžbe, odnosno lansiranja tih svojih proizvoda. Čak ni u tim prilikama, mislim, ako se ne varam, nije nikad spomenula niti jednom riječju svog supruga. Dakle, vrlo striktno poslovno distancirana. Mm-hmm. Može joj se. Da, pa zašto ne? Da. Ima dosta i misterioznih i tajanstvenih koje baš i ne vole medije. Pa kako bi to objasnio? Koje ženi ne znamo baš ništa ili znamo jako malo? Pa od ove trenutne generacije to bi možda bila supruga Ivana Perišića. Doduše ni njega ne viđam, odnosno jako rijetko ga viđamo izvan sportskih rubrika u medijima, bilo tiskanim ili digitalnim. Ona se zove Josipa, oni su se zaljubili još u srednjoj školi, u braku su 11 godina, imaju 2 djece i ona je zapravo najpovučenija. Najveći iskorak je bio što je nakon zadnjeg velikog prvenstva otvorila svoje društvene mreže javnosti. Ali recimo najpovučenija. Znaju naše domaće žene nogometaša nekada prirediti i pravi show. Tako se jedna obračunala s pratiteljima. Bilo je tu i nekih dosta velikih skandala, ali ovo jutarnji program pa mi nećemo oko toga u detalje. Uglavnom, naše vaksice, ako krenu u javnost, onda su poprilično aktivne, imamo ih dosta. Neke su bile i skandalozne. Hoćemo malo o tome. Pa treba biti malo safta, treba biti nekakve energije. I sve ti njihove
prepirke ili sa spremačicama ili sa svojim pratiteljima na društvenim mrežama su u nekakvom show biznisu takozvane dnevno-političke trzavice, kamo sreće da ih je više. Nekakav skandal, možda ne skandal, ali najveća atrakcija koju smo u tom području imali bile su fotografije iz 2014. iz Brazila tijekom svjetskog prvenstva kad su naši nogometaši fotografirani dok se kupaju na bazenu. Među nekolicina njih je čak bila potpuno bez odjeće. Te fotografije, dva su fotografa bila na licu mjesta, vlasnici, agencije koji su vlasnici tih fotografija su jako dobro zaradili, oni su se doista prodali po svim državama svijeta i to se komentiralo, to je bila zapravo svojevrsna atrakcija za sve željne golih torza. A eto ga. Pa treba nekad malo i toga da ne slušamo samo politiku, je li tako? Tako je, treba i moramo nekad i neke druge teme. Bilo je tu i legendarnih poput Anice Kovač, Ive Radić, Ive Šarić, no te legende nekako mirno žive, dosta žive povučen i miran život danas. Da, Anica Kovač je možda, još uvijek je povremeno vidimo u medijima. Iva Radić je pokrenula svoj portal i uspješna je poslovna žena s te strane. Iva Šarić, eto, ona je bila supruga nogometnog reprezentativca. Razvela se i život ju je doveo da danas je ponovno partnerica mlađem reprezentativcu. Pardon. Evo, dobili su i dijete, ona i Bruno Petković, mali Adrian, tako da, ali recimo od svih naših vaksica, mislim da je najistaknutija izvan čak granica Hrvatske, bila unatoč Anici Kovač kao prvi pratilje iz svijeta, je definitivno Nives Celzius. Bila je sa nogometašem u braku, još je spisateljica, još je pjevačica, još je televizijska glumica. Njemački mediji su nju jako voljeli, britanski mediji su nju jako voljeli, tako da ona bi bila nekakva najistaknutija naša perjanica iz Vax ekipe. Koje su na svjetskoj sceni možda nekako najpoznatije žene nogometaše, ali to Ronaldova Georgina? Georgina Rodriguez. Pa ipak bi ispred Georgine stavio Shakiru. Iako se Piqué oprostio od nogometne vrste nakon svjetskog prvenstva u Rusiji i dalje igra za Barcelonu. Shakira i bez njega je žena s velikom karijerom, ali i dalje zbog njega ima tu etiketu Vags. Isto je recimo zanimljivo da i kada nogometaši završe svoje karijere, ta titula ne napušta žene, pa se Victoria Beckham i dan danas u britanskim medijima spominje kao Vagsica. A uostalom, ona je jedna od prvih te 2002. koja je nosila taj naziv. Mm-hmm. Britanci su možda nekako i tu na vrhu svjetske scene kad je u pitanju nogomet, skandali i sve te stvari koje se mogu povezati zapravo od prevara, starleta pa nadalje. Da, oni su od tog napravili odličan biznis, odnosno u nekakvom lokalnom biznisu u kojem ima jako puno novca, logično je da i mediji hoće svoj dio kolača, oni to rade jako izvrsno. Mislim, veća je država, više je klubova, više je nogometaša, pa samim tim je i više i žena zainteresiranih za nogometaše ili samo žena željnih pažnja. Mm-hmm. Odlično oni to rade. Mm-hmm. I trebali bi li mi možda malo više poraditi na tome? Pa vidjet ćemo. Zapravo mi pratimo, nogometaši su u fokusu onoliko koliko uspjeha naprave na velikim natjecanjima. To ih uvijek stavlja u fokus, pa kako njih, onda i njihove bolje polovice. Da. Evo, nadamo se da će dogurati puno dalje od osmine finala, ali vidjet ćemo. Lopta je okrugla. Tako je. I za kraj, možda, koja je nekako najistaknutija domaća vaksica? Možda, rekli smo sad Nives Celzius, ali ona je nekako žena bivšeg nogometaša ili ona bivša žena nogometaša, ali možda neka sad iz ove mlade reprezentacije, nekog mladog reprezentativca. Pa, možda Adriana Đurđević, spomenuta supruga Duje Čaleticara, možda čak Iva Šarić koja je eto, našla si je drugi put u životu nogometnog reprezentativca s kojim ima djecu, ali pričekajmo, ima toliko zapravo nogometaša čije djevojke ne znamo ili ih oni još nisu upoznali. Od Ante Rebića pa do novih igrača koje je evo, zapravo na ovom natjecanju šira javnost i hrvatska i svjetska zapravo puno više dobio u fokusu. Tako da doći će nove djevojke, doći će nekakva nova lica, među njima će sigurno biti neka zanimljiva, možda nova Nives Celzius, možda nova Victoria Beckham, vidjet ćemo.
Evo pa sa nestrpljenjem iščekujemo nova događanja na nogometnoj sceni. I uspjeha. I uspjeh, naravno. Uspjeh prije svega da naši reprezentativci doguraju što dalje. A njihovim ženama želimo lijep život, šta drugo. Tako je, neka budu brižne i neka im bude lijepo. Tako je, hvala Enio puno na gostovanju i danas i na ovoj lijepoj show u Biščakuli. A mi se vidimo idući tjedan.